To sam se ne nije točno, ali da vam prije svega da neko to riječi uvodno oko kronologije cijelog događaja i da imate osjećaj što se zapravo odvijalo i kako je došlo do sastanka koji je eto na taj način sporan koji se održao, ako se ne znam, 50 dana u subotu prije podne u jednom privatnom ambijentu, privatne kuće, privatne kleti gradonačelnika grada Oroslavlja, mojeg kolege, gospodina Emila Gdečaka. Prije svega hoću da znate, jasno da sam kolegom Šimovićem do tog trenutka, do tog dana nisam imao nikakav odnos, nikakvu komunikaciju, niti SMS porukama, niti telefonski, niti osobno. Čovjeka sam taj dan prvi puta vidio u tom privatnom društvu koje je bilo organizirano. Temeljem njegove komunikacije sa gradonačelnikom grada Oroslavlja, opetovane više puta, kolega Šimović je iskazivao želju za sastanak sa mnom. Nakon određenog vremena, taj se je sastanak dogodio, kao što sam rekao, u jednom vrlo privatnom ambijentu, jednog druženja ljudi koji su meni u tom trenutku izgledali kao dobri kolege, dobri znanci, na neki način ja bih čak rekao i prijatelji sugeštani iz grada Oroslavlja. Taj sastanak očigledno imao je sasvim neke druge motive, budući da je jasno da ta komunikacija koja je išla s pozicije kolege Šimovića je zapravo nešto za time da inicira sastanak sa mnom kako bi se na tom sastanku ne na neki način osobno diskreditiralo ili mene ili moju stranku ili organizaciju u politički kontekst koji uopće nije točan. Da je tome tako, jasna je činjenica da je kolega Šimović o svemu tome što će se dogoditi i o svojim namjerama izvijestio neke od medijskih djelatnika na koje je on upozorio na taj sastanak. Taj sastanak je bio u prijateljskom i normalnom okruženju, više na neki način opuštenog karaktera. Ja sam pokušao otvoriti komunikaciju oko toga kako ja osobno vidim razvoj Krapinsko-zagorske županije u perspektivi, kako vidim problem izazvane Krapinsko-zagorske županije u trenutku u kojem jesmo i kako sam spreman kao politički čelnik Hrvatske demokratske zajednice razgovarati sa svakim, pa i nezavisnim liječnikom koji nema nikakvu političku stranku i nikakav politički rezultat oko činjenice da bismo mogli zajedno surađivati. Također moram reći da je bio sastanak u kontekstu želje gospodina Šimovića da bude kandidat na izborima za župana Krapinsko-zagorske županije. Sastanak je tekao kako je tekao, kolega Šimović je sam otvarao mogućnosti suradnje logističke, programske, političke. Sam je dao jasno do znanja u tom sastanku da je razgovarao sa svim osnovnim političkim akterima na sceni Krapinsko-zagorske županije. Sam je rekao da mu je potrebna podrška, partnerstvo da bi i on ostvario svoje političke ambicije. Nažalost, cijelu tu stvar kolega Šimović je iskoristio za zlobnu diskreditaciju mene osobno kao čovjeka, izigravši moje i političko i moje ljudsko povjerenje. Demokratska zajednica je u poziciji. A kolega Šimović uopće nije politički akter na cijeli Krapinsko-zagorske županije. U razgovoru s koalicijskim partnerima naravno da se razgovara, ako dođemo do pozicije određene vlasti, da se određene dužnosti mogu raspodijeliti u smislu definiranja našeg programa, realizacije našeg programa i nekih sklonosti i političkih i programskih i stručnih interesa koji imaju akter u tom političkom razgovoru. Ali to su pravo preko javnog natječaja. Jasno sam rekao, ako vidite kontekst razgovora, da karikiram, to sam jasno označio, da karikiram mogućnost njegovog eventualnog angažmana na bilo koje od nekakve pozicije, ako uopće dođemo u priliku obnašati dužnosti na području Krapinsko-zagorske županije. Jesu li onda svi ti javni natječaji zapravo pro forme, kad se već zna da politika ih djeluje? Gledajte, u Krapinsko-zagorskoj županiji većina javnih natječaja završava tako da su na javne dužnosti imenovani ljudi koji su dio političke većine, najčešće ljudi koji su članovi iz SDP-a.